Lijepi pozdrav! Na ovom videu rješavat ćemo 260. zadatak zbirke zadataka iz fizike autorice profesorice Nade Berković. Zadatak kaže: na slici je prikazan sustav 3 tijela. Zanemarite dreni s koloturom, a za akceleraciju sile teže uzmite G je približno 10 metara u sekundi na kvadrat. I trebamo izračunati kolika je akceleracija cijelog tog sustava i napetosti niti N1 i N2 u dva slučaja. U ovom videu ako nema trenja, a u sljedećem video ako ima trenja. Poznate su i mase 1 kg, 5 kg i 4 kg. U redu, pa ajmo najprije pogledati ovaj sustav. Da li će se ovaj sustav uopće gibati? Po meni bi se trebao gibati zato što ova ovdje masa je veća od ovih, pritegnit će i sve će se ovako zaokrenuti i kretat će se prema dole. Tako, kretat će se prema dole. A sad kako će se gibati? Da li će se gibati ubrzano, usporeno ili jednoliko pravcu? Kad god nema trenja, onda bi trebali biti sigurni da će se gibati ubrzano. Znači ova će strana privući i ubrzano će se gibati. Znači, masa od 1 kg će se ubrzano gibati prema gore, masa od 5 kg ubrzano prema lijevo i masa od 4 kg ubrzano prema dole. Je li nit rastezljiva? Nit nije rastezljiva. Aha, to znači da je gibanje jednako, znači brzine i akceleracije od sva tri bi trebale biti iste. Točno. Znači, super, znači dobro. Zadatak ćemo riješiti tako da zasebno nacrtamo sve sile koje djeluju na svako tijelo posebno. Može, aj ti kreni pa... Ja ću prvo nacrtati za prvo tijelo. Sad, pošto se cijeli sustav nalazi na zemlji, na to prvo tijelo bi trebala djelovati sila teža. Sila teža uvijek djeluje okomito prema dole. Eto, ja ću i tu silu težu nacrtati. Sve sile ćemo crtati za svako tijelo od središta tijela. Dakle, strelica prema dolje. I sila teža koja djeluje na masu od 1 kg, ja ću označiti Fg1. Sad, na ovo tijelo, pošto je privezano pomoću niti sa tijelom od 5 kg, na to tijelo također djeluje sila napetosti. Da, sad sila napetosti treba djelovati prema gore. Eto. Kolika je ona u odnosu na ovaj Fg1? Sad, pošto smo rekli da se to tijelo giba ubrzano prema gore, tad trebamo gledati drugi Newtonov zakon. Da. A drugi Newtonov zakon nam kaže da će se tijelo gibati ubrzano samo ako neka rezultantna sila djeluje u smjeru gibanja. Da. I sad ovdje imamo... Znači, ova gore mora biti veća. Upravo tako. Mora biti veća od ove sile teže. Ja ću ovu silu napetosti označiti kao Fn1. Dobro. Sad na drugo tijelo. Znači, drugo tijelo je privezano za dvije niti. Na ovu stranu djeluje isto da ova nit priteže, vuče, to je sila napetosti 1. Rekli smo nit nije rastezljiva, znači to je ista sila napetosti. A kako se sve giba ovamo ubrzano, onda očito da sila napetosti, ova druga, ovdje će biti sila napetosti 2, ona mora biti veća od ove. Znači Fn2 ću nacrtati malo dulju. Tako da je ukupna rezultantna sila na ovo tijelo od 5 kg u ovom smjeru. I sad nam je ostao problem ovog trećeg tijela. Znači, ista stvar, okomito prema dolje nam djeluje sila teža. Ja ću tu silu težu označiti kao Fg3, a u suprotnom smjeru nam djeluje ova ista sila napetosti, samo je smjer prema gore. Pri čemu moramo paziti da nam ova strelica bude jednake veličine kao i ova strelica. Znači, ovu silu napetosti ja ću napisati da je to Fn2. A ova i ova u kakvom su odnosu? Fg3 bi trebala biti veća nego Fn2. Možda nacrta veća. Tako, znači kad skicirate, vi uvijek možete malo doraditi skicu, tako da ono, sad je vidljivo da je ovo. Ali Kristijan, šta sam ja ovdje zaboravio? Sad. Šta sam zaboravio? Na ovo tijelo mi djeluje sila teža, na ovo mi djeluje sila teža, na ovo ne djeluje, kao da nije na zemlji. Naravno da djeluje. Sila teža na ovo tijelo, Fg2 djeluje prema dole, ali ono je na podlozi pa djeluje i sila podloge koja je jednaka ovoj sili i one se poništavaju tako da tijelo neće niti propada dole, niti se penjati gore, nego ići lijevo i desno. Eto, možda ovdje da još napomenemo, pošto rješavamo A dio zadatka u kojem nema trenja, a znamo da je izraz za silu trenja, sila trenja je faktor trenja puta sila podloge. Ako nam je sila trenja zanemariva, u ovom zadatku uopće ne moramo uzimati u obzir silu podloge. Da. Sljedeći korak jest da napišemo jednadžbe gibanja za svako tijelo zasebno. Može.
Znači, rekli smo, prvo tijelo se giba ubrzano prema gore, drugi Newtonov zakon, trebamo imati neku rezultantnu silu. Tako je. I Znači, evo mogu ja prvi. Znači, kako ću to napisati? FR1. FR1. Rezultantna na prvo je ova gore veća od ove, znači razlika. Fn1 minus Fg1. Ajde drugo. Za drugo, znači, pošto je to drugo tijelo, to će nam biti F rezultantna 2 jednako. Također rekli smo ubrzano prema tamo, sila napetosti 2 mora biti veća od sile napetosti 1, a rezultanta je jednaka njihovoj razlici. Znači, F napetosti 2 minus F napetosti 1. Na treće kao na prvo, rezultantna sila je prema dole jer je ova veća, znači F rezultantna 3, rezultanta na treće tijelo je Fg3 minus Fn2. Postavili smo sustav. Sustav smo postavili. Nadamo se da vam je sad ovo jasnije. Hajde probajte ovo sami riješiti. Ako ne ide, pogledajte kako smo mi to riješili u drugom videu. Hvala što ste gledali ovaj video. Lijepi pozdrav.